Davidovi prijatelji i svi građani koje je dirnula ova iznenadna smrt mladića dostojanstveno su stajali u redu sa cvijećem, ali i transparentima na kojima stoji pitanje, pravda i istina. Sahrani u Banja Luci prisustvovao i predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Sahrana je počela tačno u 2 sata kako je bilo i planirano. U povorci su prvo Davidovi prijatelji i rodbina, nakon čega im se u sredini kolone priključio i predsjednik Dodik. Na Davidovom grobu otac Davor Dragičević je rekao: "Ti dobro znaš, sine moj, da tata zna sve." I poručio mu da ne brine jer će jednog dana biti ponovo zajedno. A vi ubice moga Davida, gledajte me tim krvavim neljudskim očima. Samo i dalje gledajte. Ja vas znam, ali vi mene ne. Nek ti je laka zemlja, sine moj. David Dragičević, čije je tijelo pronađeno 24. marta na ušću crkvene u rijeku Vrbas u Banja Luci, sahranjen je danas na novom groblju. David je nestao u noći 17. na 18. marta, a policija i tužilaštvo još nisu utvrdili okolnosti pod kojima je stradao. Insistiranje na detaljima smrti 21-godišnjeg Davida Dragičevića traje danima. Protest Pravda za Davida, stop nerasvjetljenim ubistvima u Banja Luci, održava se svako večer na Trgu Krajine u Banja Luci, gdje se roditelji tragično nastradalog mladića zajedno sa rodbinom i prijateljima svako večer okupljaju uz paljenje svijeća, minutom ćutnje poručuju da neće odustati dok se smrt Davida ne razjasni.